Pozdrav svima vama, dragi prijatelji koji budete gledali ovaj video prilog. Riječ je o pokladama koje su danas obilježavaju pravoslavni vjernici. A u našem gradu to su obilježili mještani Liješća, to jeste Liješćani koji su napravili ovu maskaradu i defilovali su kroz Liješće i sam grad Brod, kroz dijelove ulica i obišli skoro sav grad. Ovaj video prilog snimio je Wolfman, montaža također Wolfman. Eto, dragi prijatelji, vidimo se do nekog sljedećeg puta. Još jednom veliki i srdačni pozdrav za sve vas koji budete gledali ovaj prilog. Još jednom veliki pozdrav od Wolfmana. Thank you.
A ovo je vjerski praznik koji Lješćani tradicionalno obilježavaju unazad 100 godina. Prenosi se s koljena na koljena tradicija i svake godine, kao što i sami vidite, sve masovnije. Unazad nekoliko godina tradicionalan način načelnik ili neko njegovog kostana dočekuje ispred opštine u nam dobre posjete, da nam godina bude bolja, da nam se bude na selju šalim, kako tradicionalno običaj nalazi. Tako i okupili, krenuli smo iz Liješća ispred hrama u Liješću u 9 časova, evo danas smo stigli ovdje negdje 50.